Ovom jedinstvenom kolonijom želi ohrabriti žene u prenošenju tradicijskih vještina na nove generacije, a i na kolonijama su posvećenije svom zadatku od muških kolega. Gdje mi muškarci ne dajemo sve od sebe, volimo dobro pojest, popiti i onda samo ostavimo djelo radi reda, nema kvaliteti. Žene su ozbiljnije, nježnije i takmiče se koja će bolje djelo napraviti. Svakako hvale vrijedna ideja i ustrajnost, jedna tradicija koja sigurno oplemeni u tom kulturnom, umjetničkom svjetlu naš grad, naš kraj, a vjerujem isto tako oplemeni i sve ove umjetnice koje dođu u naše Livno. Ideja vrhunska, a ja vam moram priznat, kolonije su uglavnom zastupljene žene, jer smo mi puno, puno aktivnije nego muškarci. I eto, ja sam ujedno i predsjednica likovne udruge Salon Art iz Solina, pa znam koji je broj i omjer članstva muških i ženskih. Kolonije su i učilišta na otvorenom. Do sada smo vidjeli primjenu 15 različitih umjetničkih tehnika, među kojima je enkaustiku, drevnu egipatsku tehniku slikanja uz pomoć voska i vrućeg metala, u ovom slučaju glačala. Enkaustiku ja danas radim sa mnogo složenijim alatima i priborom nego što je pegla, nego kako je pegla jednostavno nekakav element, da tako kažem, i simbol neke ženske potlačenosti. Volim da je primijenim, jer ona i dalje stvarno prijeni pažnju, to slikanje peglom. Ovo je drugi put da sudjelujem na ovoj koloniji. Inače, što se tiče crtanja, to je moj hobi od djetinjstva. Općenito, sav taj umjetnički svijet, to je ono što sam ja. Svoje kolegice podržalo je 10 muških slikara, među njima i Sinjanin, opčinjen livanjskim krajolicima. Stvarno van serijsko slikanje i ugođaj, samo taki. Ovo je raj na zemlji. Stvarno nema riče. Vidite vi okoliš, ovo je van serijsko, ovo nema nigdje. Od Mite bi se moglo naučiti i kako se hrabro nositi sa životom. Šećerna bolest mu je oduzela obje noge, oslabila vid, a nedavno je operirao i srce. No on i dalje neumorno radi, stvara i sanja. Posljednju operaciju tek u šali spominje. Ovo treba širiti ovaj brend, da je on već brend ne samo Bile ni Livna, nego ovo je brend Bosne i Hercegovine i sad još širi granice. Tako da mi je srce morao samo persa da izdrži. Mitina galerija odavno je postala tijesna za ljepotu stvorenu ženskim rukama, te je cijela kuća postala veliki izložbeni prostor, a želja mu je da se i galerija i kolonija nađu u turističkoj ponudi Livna.